Evo, možete li u vodu kazati, ako se sjećate, gdje ste vi bili 11. siječnja 2020. godine, dakle, na dan kada bi se dogodila ova prostor povoda, ako se sjećate? Sjećam. Evo, možete li... Nalazio sam u svom stanu na Kili i spavao sam u vrijeme počinjenja tih ubojstava. Ali je to na Barokani bilo? Tako je, Barokani. Možete kazati što se tog dana dogodilo, kako ste vi sa sve to saznali, ste li s tim kontaktirali? Pa saznao sam, došao prijatelj koji mi probudio i rekao da sam proglašen mrtvim, znači da su dobar proglašen. Tužno me i da sve ima niču, nema nikakve veze. Da mi je žao što je uopće došlo do ovoga, ali ja ovo nema veze sve nikako. Ono prije ne znam, znači da ste slušali sad što sam rekao, da iz samih medija sam ja saznao već da sam pokojan i da sam trebao biti ubiven i da sam ubojica i da po gradu su pričale svakakve priče kružile. Naravno da sam čuo svakakve priče, međutim me to nije doticalo. A eto, jedina ta osoba ovdje može sad reći i pred menom neko kaže, ako me već ovako uništio život, ne kaže da mene treba ubiti. Da li sam imao nikakve veze s njim, s njegovim bratom i s njegovom obitelji? Eto, ja jedno pitanje postavljam. Da li se nemao, da li se sve ono obitelji? Da, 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 da